Hvala, Sanja. I to sad ne govorim kao predsjednik jedne političke stranke, jer danas u Puli nisam samo u toj ulozi. Danas sam u Puli u ulozi stanovnika ovog grada. Ulozi onoga koji ovdje plaća porez, sva druga davanja, ulozi onoga koji vidi kamo ide ne samo moj novac, nego novac svih naših sugrađanka i sugrađana. Onoga koji vidi kako naš grad stagnira, ne samo u usporedbi sa drugim gradovima na poluotoku, prije svega s Umagom, nego u usporedbi sa mnogim drugim gradovima u Hrvatskoj. Pula, nažalost, pod upravom Borisa Miletića stagnira. Stagnira u onom dijelu koji je građanima najbitniji. Stagnira u razvoju gradske uprave i servisa koji trebaju biti dostupni našim sugrađankama i sugrađanima. Srećom da su naši Puležani žgaji, pa sami to svojim radom, svojim trudom i svojim zalaganjem kompenziraju. Pa Pula ipak po mnogome, ako govorimo o poduzetništvu i mnogim drugim stvarima, prednjači u Hrvatskoj. Ali u onom suportu, onoj potpori koju bi trebala dobiti od gradske vlasti, naprosto zaostajemo. I to je činjenica. Mi na ove izbore izlazimo sa ozbiljnim programom. Ali taj program nije dovoljan. Možeš imati najbolje programe, kao što smo vidjeli sa idejama s kojima su naši protukandidati izlazili i 2017. i 2013. godine, ali ako nemaš ljude koji su te projekte u stanju realizirati, ostvariti ih, staviti ih na raspolaganje, na uporabu građanima, onda to sve ostaje mrtvo slovo na papiru. A kako sve ne bi u sljedeće 4 godine ostalo mrtvo slovo na papiru, ja sanjam jednu promjenu. Sanjam novu sliku Pule, sanjam ljepšu sliku Pule i siguran sam da u tome nisam jedini. Siguran sam da to čini i Sanja, ali ona neće ostati samo na snovima. Ona će to što svi u gradu sanjamo ostvariti. Sanja, izvoli. Hvala ti, Peđa. Hvala, Vili. Hvala, Daniel, na lijepim riječima, ujedno i motivaciji za bolju Pulu. Ja bih svakako istaknula da u ovom gradu ne samo nedostatak snova, možemo reći da je to i nedostatak ambicije i vizije, osjeti se u svakoj pori ovoga grada. Moram naglasiti da će ova kampanja biti izuzetno konstruktivna, ali moramo pogledati istini u oči i reći da je zapravo ova neambiciozna vlast stavila Pulu, nažalost, danas u poziciju crne rupe županije. Čak i turisti u ovaj grad naš dolaze samo kada pada kiša. Mi ćemo se usuditi ovdje ponuditi viziju i, ako hoćete, naše snove o drugačijoj Puli. Nećemo obećavati ono što mislimo da zaista ne možemo ostvariti, već ćemo se fokusirati na konkretne programe i projekte za koji ćemo dati jasan vremenski tijek i financijski tijek svakog od predloženih projekata.